poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji, te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV. Dvije operne, jedna baletna, pet dramskih premijera, čak 9 koncerata na velikoj sceni te 3 nova naslova koja se s ambijentalnih pozornica Splitskog ljeta prenose na kazališnu pozornicu. Noviteti su predstojeće sezone Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta, a sezona započinje večeras s premijerom drame Ubojstvo u klubu Quasimodo, nastalo u koprodukciji Splitske Play drame i Zadarskog HNK. U novu sezonu Hrvatsko narodno kazalište Split ulazi s novim postrehom i željom da se rast dolazaka gledatelja te praćenja svega što će se događati, odnosno što će biti prikazano u kazalištu, nastavi u ovoj sezoni. Baletna opera Atlantida Mirka Krstičevića i Verdijeva opera Moć sudbine novi su naslovi opernog programa. Atlantida, priča o Dan Zoru, prvo je od 3 glazbeno-scenska dijela koja čine Atlantidsku trilogiju. Prva se događa na samom začetku atlantske civilizacije, druga na vrhuncu moći i treća u vremenu raspada svih moralnih i duhovnih vrijednosti. Libreto priče o Dan Zoru nadahnut je biblijskim motivima, ali i brojnim drugim mitovima i legendama, kao mnogo mjerodavnijom verzijom povijesti od onih koje naknadno pišu pobjednici. Temelj za sve tri priče iskonsko je kršćanstvo. Dakle, Atlantida, moderna opera, koreo opera bi rekao, koreo opera, znači balet je na sceni, zbor je iza scene i u poprečnim ložama, i solisti naravno. Solisti su svi domaći, na čelu sa Domagojem Dorotićem tenorom, našim vrlo voljenim tenorom u gradu Splitu. I naši domaći pjevači Antonija Teskera, Ivica Čikeš, Marko Lasić, Mate Akrap. Tu bi predstavu režirao intendant Goran Golovko, će režirati intendant Goran Golovko, u suradnju Igora Kirova kao koreografa. Verdijeva sudbinska opera, njezino prokletstvo priče i kod naraštaja glazbenih umjetnika, pjevača, uvijek je budila posebna osjećanja. Kod jednih neobjašnjiv strah, a kod drugih neodoljiv izazov. Iako u značajnoj mjeri kazalište Verdijevskog repertoara, Hrvatsko narodno kazalište Split se tek po drugi put u svojoj bogatoj povijesti odvažuje postaviti Moć sudbine. Nakon punih 50 godina i vremena kada su ga postavili dirigent Silvije Bombardelli i redatelj Tomislav Kuljiš, Hrvatsko narodno kazalište Split pod vodstvom maestra Iveli Panovića i u redateljskom viđenju Dražena Siriščevića prihvaća ponovo izazov Moći sudbine. Mislim da će publika doći na svoje, to je drugi put u povijesti Splita da se Moć sudbine postavlja na ovu scenu sa vlastitim snagama. U njoj nastupaju eminentni umjetnici kao što su Danijela Skilači, koja je gostovala u našoj Butterfly u prošloj sezoni i oduševila splitsku publiku, Zoran Todorović koji je izvrsno pjevao u Aidi i na Splitskom ljetu na svom recitalu. Tu je jedan mladi Španjolac radi Zorana koji neće moći biti previše na probama, koji će alternirati sa njim u ulozi, glavnoj tenorskoj ulozi. I naš proslavljeni Giorgio Surjan u ulozi Don Carla, kao i naš nacionalni prvak Ivica Čikeš u svojoj, recimo, baš ulozi po mjeri Padre Guardiano i Terezija Kusanović kao preciozila. U dramskom programu predviđeno je čak 5 premijera na velikoj sceni Splitskog teatra. Biti će to Pirandelova drama Čovjek, zvir i kripost u režiji Neni Dalmestre, drama Valerije Moreti Klara Šuman, Višnjik Antona Pavlovića Čehova u režiji Aleksandra Ogarjova, te Šekspirova Ukročena goropadnica redatelja Ivana Plazibata. Naravno, dobro poznat naslov s ovogodišnjeg Splitskog ljeta, nagrađen Juditom, Lucićeva drama Aziz, također će se prikazivati u novoj sezoni Hrvatskog narodnog kazališta Split i biti adaptirana na izvođenje na kazališnim daskama. Dramsku sezonu, kad su premijere u pitanju, otvorit ćemo obnovom i prilagodbom predstave Aziz Predraga Lucića na našoj velikoj sceni i ta je predstava planirana za 9. studenog. I uz druge reprizne naslove, po novoj godini izvešćemo Čovjek, zvijer i kripost Luigija Pirandella u režiji Neni Dalmestre, zatim Višnjik Antona Pavlovića Čehova u režiji gosta iz Rusije Aleksandra Ogarjova
i u travnju mjesecu Ukročenu goropadnicu Williama Shakespearea u režiji Ivana Plazibata. Uza sva naša nastojanja pomicanja granica estetike, a sve u okviru jedne nacionalne kazališne kuće koja ima više ili manje kao nepisano pravilo zacrtane parametre repertoara i estetskih izbora, vjerujem kako će svatko doći na svoje, budući da je repertoar sastavljen i od klasičnih dijela kako u glazbi, plesu, drami, tako i suvremenih dijela, poglavito glazbene literature. Baletni program u novoj sezoni donosi jednu premijeru te 6 repriznih naslova, ali i mnoga gostovanja. Tako će se Derviši smrti u novoj sezoni izvoditi u Hrvatskom narodnom kazalištu Split. A već prilikom premijere, valovi aplauza koji su na ovogodišnjem splitskom ljetu ispratili premijeru Derviša i smrti, kao i kritika koja se o baletnom Dervišu iznimno pohvalno izrazila, nagovijestili su naslov koji će trajati. Novi naslov u novoj baletnoj sezoni je Gusar francuskog skladatelja Adolfa Adama. Koreografirati će Gajvar Lemanis, nekadašnji poznati latvijski baletni prvak, a poslije renomirani koreograf i dugogodišnji umjetnički ravnatelj baleta Latvijske nacionalne opere, čiju splitsku Žizel iz 2010. godine baletna publika zacijelo još uvijek pamti kao izniman baletni događaj. Gusar je tipičan romantični balet nastao prema istoimenoj poemi Lorda Byrona. Kao i prošle godine, ove godine imamo i jedan veliki naslov baleta, to je Gusar, koji se za prvi put dešava ili desit će se u Hrvatskoj, do sad se nikad nije radio, tako da splitski balet imat će tu premijeru da odradi za prvi put Gusara. Radi ga direktor latvijske opere i baleta Aivar Leimanis, koji je već radio Žizel tu, mislim da to negdje bilo 2010. Tako da to je taj veliki naslov baleta. Kao što je i Davo rekao, vraćamo Derviši smrt koji je imao svoj uspjeh na splitsko ljeto i mislim da će živjeti još više u sezoni. Od ono kako je publika reagirala, kako je kritika sve to prihvatila. Tako da vraćamo i Derviš 21. oktobra nazad, a od reprize nam dolaze East West u novembar, onda Orašara u desembar, imamo Silfidu i Vragova studijalika. Znači imamo 4 baleta i 2-3 moderne predstave ako stavimo Atlantidu unutra kao baletna opera. Sezonu otvoramo 12. a sa gostovanje slovačkog plesnog ansambla i predstavu Carmen. Nema sumnje kako će i u novoj sezoni Splitskog hrvatskog narodnog kazališta biti ponešto za svačiji ukus, jer program za novu sezonu je sve samo ne siromašan. Sada je samo na splitskoj publici da to i prepozna i što u većem broju posjeti i poprati nove, ali i stare kvalitetne naslove i izvedbe. Muzej grada Kaštela bio je domaćinom znanstvenom skupu Hrvatskog arheološkog društva. Tematikom okolice Kaštelanskog zaljeva u prošlosti bavilo se 62 znanstvenika iz Hrvatske i inozemstva. O arheološkim nalazima Solina, Splita, Trogira i Dalmatinske zagore održat će predavanja eminentni stručnjaci iz Hrvatske i inozemstva. Iznijet će najnovije rezultate istraživanja prošlosti ovog područja. Teme su znači vezane uz Kaštelanski zaljev i okolicu. Prijavljeno je oko 40 predavanja kojima na samom skupu će sudjelovati oko 70 stručnjaka, arheologa, povjesničara umjetnosti. To će se znači održavati ovdje u Kaštelu Vituri i u Kaštelu Kšiću. Znanstveni skup okupio je većinom stručnjake iz okolnih područja. Iz Arheološkog muzeja, iz Muzeja hrvatskih arheoloških spomenika, iz Muzeja grada Trogira, iz instituta. Imamo i nešto stranaca koji se bave ovim temama koje se tiču ovog područja. Uglavnom su kolege koji surađuju s nekim od naših kolega. Ti kolege sudjeluju u arheološkim istraživanjima ili sudjeluju u obradi nalaza, koja je uvijek više manje dosta skupa za naše prilike, tako da nam na takav način se upotpunjuju rezultati i podaci. Tema skupa vezana je s prostor koji je nastanjen još od paleolitika, a tragovi prošlih vremena svjedoče o kontinuitetu naseljavanja. Okolica Kaštelanskog zaljeva i danas je gusto naseljena, a ostaci prošlosti vidljivi su na svakom koraku. Neka od arheoloških nalazišta ovog prostora poznata su i u širim okvirima i čine nezaobilazan korpus kulturne baštine. Imamo teme koje se tiču Kaštela, znači kaštelanskih lokaliteta, brda Ostrog, topografija
prapovijesnih nalazišta u zapadnom dijelu zaljeva. Imamo teme iz Salone i Solina, znači prvi put će biti prezentirani rezultati istraživanja na trasi plinovoda u Radićevoj ulici u Solinu. Imamo iz Splita istraživanja Lazareta na Splitskoj rivi i istraživanja u ulici Domovinskog rata je pronađena već od prije jedna velika kružna građevina, tako da imamo sad nove interpretacije. Na ovakvim godišnjim skupovima Hrvatskog arheološkog društva, koji se svake godine održavaju u drugom kraju, se omogućava kolegama da osim da iznesu svoje najnovije znanstvene rezultate ili rezumiraju starija istraživanja upotpunjena nekim novim znanstvenim metodama, da se upoznaju sa samim krajem i sa lokalnom arheologijom. Svečanom otvorenju nazočila je dogradonačelnica Kaštela Jadranka Matok-Bosančić. Vrlo sam ponosna što je upravo grad Kaštela i ovo prekrasno mjesto domaćin ovog skupa, gdje ćemo, nadam se, stvarno i detaljno saznat sve o našem bogatom kulturnom nasljeđu Kaštela od prapovijesti pa sve do novog doba. Evo, mi ni sami ne znamo je li šta se sve krije u našem podmorju, priobalju, špiljama, brdima, i danas ćemo to saznati, a i ovih sljedećih nekoliko dana. Kako je Split oduvijek bio rasadnikom izvrsnih glazbenika, grupa TBF to samo zorno potvrđuje. Izrasli u jeku Domovinskog rata još kao tinejdžeri, nisu se libili kroz glazbu progovoriti o nepravdi, diskriminaciji, korupciji te o svim ostalim rak ranama društva i nedaćama koje su posebno u Splitu gušile i još uvijek guše slobode te onemogućavaju napredak. O prvih 10 godina TBF-a memoarski odlučio prvi progovoriti njegov tadašnji član Nikola Čelan kroz knjigu Baština, kako sam preživio Splitske 90. i prvih 10 godina TBF-a. Aha, ječu dati fat za ženu svoju viziju od cenzuru i recimo šta se dešava. Da se dobro. Ovo je bila prva stvar, novija verzija ove pjesme, bila prva stvar koja se zavrtila u splitskim klubovima, tadašnjem Kakadu, Šekspiru i ovaj, na matinejama, gdje je postala stvarno lokalni hit. Paralelno su bili s nama Kuzma i Šaka Zulu, imali Malu Ivu kao prvi. Ovaj. I to su dva bila lokalna splitska hita koja je ekipa stvarno prihvatila ovaj, kao takva. Tako da to bila, ajmo reći nekako, prvi breakthrough. Autor knjige kaže kako je u njoj samo zagrebao po površini tih burnih 90-ih u Splitu. Budući za pravu biografiju o splitskom TBF-u treba puno više rada, vremena i novca. Riječ je o emotivnom, izuzetno pitkom uratku koji na 200-tinjak stranica prikazuje TBF-ove početke, ali i život u zamračenom Splitu početkom 90-ih godina prošloga stoljeća. Ja sam već dugo ima želju i ideju potaknuti onim što se događa na svjetskoj sceni vezano uz biografije poznatih, ajmo to tako reći, pogotovo kad je izašao film Trader Compton, grupa NWA, zapravo biografija benda. Mene je cijelo vrijeme bilo u glavi, pa čekaj, ono, TBF ima priču, ajme majko, za ovaj. Međutim, za snimi film, naravno, međutim, kao se u nas filmovi snimaju po nekoj drugoj ovaj, liniji, nego po nekakvom općem interesu i tako, ovaj, kod nas sve ide ovaj rođak, stric, tako, ima iskustvo koje je opisano u knjizi pokušaja snimanja filma, svi smo ga mi prošli, shvatio sam da ništa od toga nikad neće biti, bar za mog života, ali evo, knjiga je jeftiniji format i taj isti dan sam se uhvatio, znači, pisanja, 5 mjeseci je trajalo nastanak prvog drafta. Knjigu je podijelio u 3 dijela. Prvi je dio filmični prijedlog, zapravo najranije povijesti TBF-a, prve 4 godine onoga vremena u kojem sam ja upoznat dvojicu gospode ovdje preko gospodina Saše Solarića koji je tu u publici i ovaj, iznimno sam sretan što ga mogu sad ovdje pozdraviti, koji je zapravo bio spona između mene kao evo sada nekakvu polubiografa benda i njegovih razrednih kolege Mladena i Luke i zapravo prve ekipe koja je osnovala nešto što se zvalo rap band u osnovnoj školi 7. odnosno 8. A. Čelan se prisjeća, kako kaže, mističnog susreta sa Sašom Antićem, budućim autorom TBF-ovih tekstova, koji je u međuvremenu izrastao u priznatog književnika. Antićevi tekstovi TBF su izdignuli iznad razine nekog prosječnog repa. Taj drugi dio već ide u eseistiku,
pokušavam problematizirati neke mitove splitske koji su se povlačili za vrijeme čitavog mog života. To je Split, ulica, droga, nasilje, čega je bilo. Podastra sam sebe kao primjer jer sam sudjelovao u tome, jer sam svjedočio tome svemu što se tu događalo. Nemam apsolutno nikakav problem s tim. Mislim da ono jedini način da se svi izvučemo iz ove situacije, katastrofalne društvene situacije u kojoj se nalazi ne samo naše društvo, nego i globalno društvo, je da se govori istina. U trećem dijelu autor otkriva tko su sve ti bjefovi suvremenici, oni koji su ostavili traga na stvaralaštvo, oni koji su mu se suprotstavljali i cenzurirali ga, ali oni koji su živjeli taj projekt. Te su se u trećem dijelu knjige sudbine rasplele. Također, moja sudbina nakon odlaska u Zagreb, po izlasku prvog albuma TBF-a 97. godine, nakon što sam iz benda otišao 94. 97. je bend izda prvi album i to je mene vratilo zapravo sa studija iz Zagreba, me vratilo opet kreativno u istu ekipu, gdje smo nastavili potrljati nove projekte, multimedijalne, filmski scenarij, baš Betoni stupovi društva, kazališna predstava s kojom smo prošli od Torina u Italiji do Sofije, Milion festivala, Ivica Bulja, Mani Gotovac, puno je tu lica koji su... Trudio sam se držati jako dete, ima ta perspektiva osobna, puno je intimnih momenata da se dobije taj dodir, da to meso književno. Pazio sam na to da se držim činjenica od javnog značaja. Glavni protagonisti ugodno su iznenađeni Čelanovim uratkom, a zadovoljstvo ne kriju. Nam pojma, ne znam što bi rekao, meni je uopće činjenica da neko napisao knjigu o mom dijelu, velikom dijelu mog života i odrastanja mi je potpuno suludo. Meni je čast, velika čast. Pa neka je to po ovom sistemu, ko će kome, nego svoj svome. Ali čast mi je da se to dogodilo i mislim, zapravo moj dojam nakon čitanja knjige bio, osjetio sam neki spokoj i bio sam skroz zadovoljan sa svojim životom. Totalno sam bio zadovoljan. Totalno ludilo i sve bi ponovio, samo još luđe kao. Kad su vas metalci tukli, to isto su bio zadovoljan. Totalno sam bio zadovoljan. Čelanovu knjigu je izdao jedan splitski portal za kojeg je on pisao. Neobično, primjećuje autor, da se u taj posao upuštaju vlasnici medija koji je, moglo bi se reći, uništio tiskani. Znači nismo mi sa sjeli i rekli idemo mi sad postati izdavači, nego Nikola Čelan je počeo, znači pisao je za dalmatinski portal i onda smo ja i on sili na kavu i rekao sam mu da da ne bi sad tija da sad samo prati koncerte ili kad neki glazbenik umre, nego evo da se malo sitimo i neki stvari koje smo proživili 90. godina, znači 70. 80. 60. svaki je neko nešto pisao, o tome su napisane knjige, a 90. su uvijek ostale kao nekakve crne 90. A mi koji smo tada imali 20. godina, mi smo imali neke momente koji su nam bili dragi. I znači to je bio neki prvi moment da Nikola napiše seriju negdje 10, 20, 30 tekstova gdje će se ljudi sjetiti tih 90. godina po nečemu dobrome, po nekim koncertima, po nekim mjestima gdje su izlazili i tako dalje. Kako me u repu sve više vata, ja sam počeo pisati svoje na engleskom i tako su te prve pisme bile. Ono, lakše mi bilo kaj mnogim izvođači pisima kad ono, počnu pisati pa se više identificiraju sa stranim bendovima engleskim jezikom, tako sam i ja pisao engleski. Iako je rep bio početak svega, pojava grandža raspolovila je TBF. Čelan je pretrčao u tim koji je započeo stvarati tu vrstu glazbe, a TBF-u se pridružio Saša Antić. I tu počinje nova era. Kao u osnovi ostali smo stajali temelj, ja i Luka smo tu bacili prvo sjeme, a sa Sašom smo već visili, družili se, jer je najbolje ima Sašu za prijatelja, broj jedan. A to što je ono u jednom momentu izvadio tekstove koji su najbolji ikad, je ono dodatni bonus nevjerovatan, tako da ono kad smo mi ostali tako opet nas dvojica, ne smo ga pitali bili ti s nama, na što je ono maskočija, jer ono, njemu isto je imponiralo to što mi radimo i mislim bili smo šačica ljudi koji ono se drži skupa jer drugi niko ne razumije šta mi hoće. I kako izdavanjem ove knjige ne prestaju promišljanja onih koji su glazbu živjeli još 90-ih, najbolje govori njihova nevjerica kada spoznaju što se u Splitu sluša i što je to što puni koncertne dvorane. Čitava ta generacija se razasula po svijetu, po drugim gradovima, u Splitu je toga nestalo i zadnjih 15 godina zapravo
u odnosu na ono što smo, kulturu koju smo mi konzumirali u 90-im godinama, je sve skupa jedna velika agonija. Rezultat je da 2017. godine na glavnom zidu, na Blatinama, najviše jumbo plakata ima u redu. Od 7 jumbo plakata, zbrojao sam 6, od kojih su, koji su zapravo srpska i crnogorska, ono što mi zovemo cajka, zapravo nekakav turbo folk ili nekakav nešto što se smatra popom. Da, to. I jedan je ova Jelena Rozga, što ako je to kulturna ponuda grada u 2017. godini, onda to nema veze s ovim što smo mi živjeli, što smo radili, zašto smo se trudili. A zašto ipak TBF danas postoji kao živi dokaz da se nešto tu ipak drugo događalo. Publiku treba odgajati, no u Splitu, koji je 90-ih po pitanju urbane kulture bio znatno napredniji od Zagreba, uvjeti za to ne postoje, tvrdi Čelan. Scena postoji, uvjeti su po meni katastrofalni, znači klubovi koji se nalaze, koji imamo u Splitu su nedostojni prezentacije, ono, nekakve nove umjetnosti koja se događa, nekakvih novih nastojanja. Hrvatska i Split imaju jaku, recimo, kantautorsku scenu koja danas buja, ljudi, mladi ljudi stvarno konzumiraju dobru glazbu, dobru kulturu. Ona se ne prezentira na dovoljno dobar način, klubovi neću nabrati, ali to jednostavno nisu uvjeti u kojima se publika može doći u dodir sa tim proizvodima. Jedna od najdražih i najboljih stvari u vezi cijele naše tih godina skupa i prošlosti, ono što smo prošli, činjenica da smo još uvijek skupi. Ono, najbolja ekipa da varimo, bacamo baze, evo čak i nastupam sa Ljevrima opet skupa. Ne samo to, nakon 23 godina sam se vratio u pogon. Ja bih volio da smo još 800% više toga napravili, ono da smo imali prilike da je neko... Imali smo toliko i projekata koji nisu nikada zaživjeli kako treba. Ne, jednostavno je bitna stvar što će se vidjeti u knjizi. Da se jednostavno povijesnim tijekom moralo dogoditi to da neko ode da bi neko drugi došao. I to sam u ovoj situaciji bio ja na račun Saše, jer Saša doslovno došao na moje mjesto u bend. I to se jednostavno moralo desiti, jer jednostavno da sam ja tu ostao, ovo sve vrlo teško ili nikako bi se zapravo i dogodilo. Pred splitskim TBF-om još u desetljeća stvaralaštva dvojbe nema. Možda nakon ovoga priloga nađu i nekoga tko će im snimiti film. Ništa nije nemoguće ovome ludome gradu, složit će se svi koji su odrastali u zamračenom Splitu 90. godina prošloga stoljeća. A nama su pluća puna dima, glave, žena i baluna. Nikad nećemo uteći od splitskog stanja uma. A splitsko stanje uma je da drugi rješava probleme, a one koji nude rješenje etiketiramo kao kretene. Obožavam grad u kojem svi su face, u kojem najveće face za par dana budu štrace. Gdje svi nose udri cvike, svaki piva i svira. Obožavam ovaj grad i svak je žrtva nekog džira. Gdje vlada temperament i male razuma, navuka sam se skroz na splitsko stanje uma. Eto, to je to. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih teme i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.